poslan iz Mišćevca, a pod rednim brojem 7 dolazi ogranak seljačke sloge iz Buševca, i to djeca od 7 do 9 godina pokazat će nam igre, pjesme i plesove Bilogore. Naziv njihove koreografije je Nakraj sela kolo igra. Koreografkinja i umjetnička voditeljica je Maja Kovačević, glazbenu obradu potpisuje Marko Robić, glazbeni voditelji su Zoran Jakonić i Marko Robić, a kostimografkinja je Maja Kovačević, međutim nošni su iz fundusa FSS-a Buševec. Ogranak seljačke sloge Buševec.